ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je jezikoslovac Domagoj Vidović iz Instituta za hrvatski jezik. Gospodine Vidović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Eto, u tijeku je pripremanje zakona o hrvatskom jeziku i to da gotovo pomalo komično, jer je ta borba za hrvatski jezik traje već tamo od Marka Marulića, kad on piše papi da govori hrvatskim jezikom prije 500 godina, ne? A da idem još unatrag te neke bašćanske ploče i tako dalje, neki tragovi gdje je to jasno zabilježeno. Ne, a osobito se ta bitka intenzivirala u početku, recimo kraj 19. početak. Znači najprije ono u Saboru, kada se prvi put progovara hrvatskim jezikom, pa onda prijepor između srpsko-hrvatskih i hrvatskih naučitelja. Objavili ste jedan zanimljiv tekst u Marks portalu na temu tih prisezanja crnogorskih, ne? Dakle, u Crnoj Gori se upravo događa jedan veliki proces, kako bi rekli, odnarođivanja crnogorskog jezika. Kako Crnogorci gledaju na svoj jezik? Pa, mislim da je kod nas ljudi dosta romantično gledaju općenito na Crnogorce. Dakle, ja to mogu reći iz vlastite perspektive, čak i, recimo to tako, povijesne, ali i ove suvremene. Jedan dio, zapravo mnogo starosjedilačkih rodova, istočno od Neretve, drži da su podrijetlom iz Crne Gore. Dakle, to su predaje koje su kod nas uglavnom uvezene. One su uvezene više manje preko knjige Jevte Dedijera, koja je nastala 1902. godine. Ona govori o Hercegovcima i Hercegovini. To je jedna antropološka studija. U toj studiji su svi starosjedilački rodovi bili proglašeni više manje crnogorskima, jer se znalo da ako se bude išlo na tu tezu da su naši rodovi srpski, da to neće proći. Dakle, Hrvati su jako, onda Hrvati iz područja istočno Neretve, dakle istočni Hercegovci, Neretvani, Dubrovačko primorje, Dubrovačko područje nešto malo drukčije, ono jedna zasebna sredina. Pogotovo ovaj dio koji je dugo bio pod Turcima, na Crnogorce je gledao kao na junake. E, u tu cijelu priču se i mlada crnogorska država uključila negdje koncem 19. stoljeća, početkom 20. stoljeća, dodjelom zemalja. Dakle, mnogim nositeljima prezimena koja su zvučala, kojih je bilo i u Crnoj Gori recimo, su se dodjeljivala zemljišta koja zapravo ništa nisu vrijedila. Negdje tamo u gudurama sjevera Crne Gore, i na to su ljudi, moram priznati, dosta su padali po tu priču, pogotovo u onom trenutku kad se govorilo da su oni podrijetlom Crnogorci katolici. Jer pogotovo ovim rodovima istočno od Neretve, s hercegovačke strane, još i nacionalno si ih mogao malo možda poljuljati, ne previše, ali malo si ih mogao poljuljati, ali ih vjerski nikako nisi mogao. Slično je recimo i sa Hrvatima u okolici Bara. Oni također jako drže do svoga vjerskog identiteta, možda i više nego sigurno više nego do ovoga nacionalnog. I znači, na toj priči crnogorskih katolika krenula je ova priča od blagog odnarođivanja. Dakle, recimo, daću jedan primjer. Popovići u mome kraju, dakle, to je Zažavlje, to je dakle područje blizu Metkovića, između Metkovića i Neuma. Predaja, ja pitam ljude odakle vam, da su iz Crne Gore, iz nekog mjesta, više sam i zaboravio kojega. Ja njih pitam odakle vam taj podatak, kao. Oni meni kažu, pročitao sam u starim knjigama. I onda ja shvatim zapravo da je to ta priča Dedijerova. A ja pogledam u matice, dakle, ti su ljudi došli, matične knjige, ti su ljudi došli u Dobranje, to je to selo, dakle, oni potječu, iz Gabele, dakle, jednog naselja koje je udaljeno 10 kilometara koje pripada Hercegovini, a zatim starijim su podrijetlom iz Popova, to je istočna Hercegovina, onda se to prezime bilježi 600 ili 700 godina. Dakle, ako su i došli iz Crne Gore, to je bilo nekoć
tko zna kada, prije 700 ili 800 godina. Međutim, kažem, gledajući sad ovu priču od narađivanja Crnogoraca, Crnogorstvo je bilo neka vrsta međufaze da se posrbi. Dobro, zar nije prije toga bila neka crvena Hrvatska ili je to samo legenda i mit? Postojala je crvena Hrvatska, naravno da je postojala. Na prostoru današnje Crne Gore. Ali, dakle, ne kažem vam da su ti ljudi došli iz prostora crvene Hrvatske. Dakle, kad bi on spomenuo hrvatstvo u toj cijeloj priči, onda on niječe vlastitu teoriju. On kaže, došli su iz Crne Gore, onda ih povezuje sa nekim rodovima koji su bježali sa Kosova i zapravo na neki način uvlači srstvo u tu cijelu priču. I to je, recimo, to su predaje s kojima se jako teško boriti. Dakle, mi imamo, pratih predaja ima i na Durovačkom području, u Konavlima, Durovačkom primorju. Meni su trebale godine da to minimalno pomaknem. Jer jedna je stvar bitna. U Crnoj Gori su prezimena izvan Boke Kotorske i donekle bara novija pojava. To je pojava kraja 19. početka 20. stoljeća. Ima dosta prezimena koja su zapravo danas ista i kod nas i kod njih. Međutim, vi ne možete, recimo, ako imate, imamo, ja recimo čak na Braču ima tih primjera, recimo prezime Martinić. Postoje naselje Martinići negdje negdje u Zeti, dakle, oko rijeke Crnojevića, negdje, dakle, u središnjem dijelu Crne Gore. I svi naši Martinići koji se, dakle, spominju od 1400 i neke na Braču, drže da su iz Crne Gore. A recimo prezime Martinić u Crnoj Gori je potvrđeno tek, dakle, u 19. stoljeću. Dakle, to je taj jedan problem. Tu nam dokumenti pomažu. Naša, pogotovo kultura srpska, pogotovo djelomično crnogorska, a djelomično i naša po rubu, je usmena. Dakle, to je kultura koja vrlo često ne priznaje dokumente. Vi kad pogledate dokumente, vidite da dosta tih rodova u tom međuriječju Boke Kotorske i prostoru između Boke Kotorske i istočnog i doline Neretve zapravo su starosjedilačka. Ona se vrlo malo miču. Dakle, tu su vam pomaci 40-50 km u posljednjih 500 ili 600 godina. Bila je jedna seoba, dakle, za vrijeme Turaka iz primorskih krajeva, dakle, katolika, odnosno Hrvata. Ovi primorci su bježali, i malo bogatiji sloj, recimo vlastelini, oni su bježali u gradove brodovima. Dakle, imate, recimo, prezimena iz Bara, recimo prezime Staj, odnosno Stojković, onda imate još neka, recimo, bilo je i Samuelija u Dubrovniku, bilo je još nekih nositelja, još nekih prezimena u Dubrovniku i recimo u Split je došao Andrija Prokuljan. Dakle, to su ljudi koji su imali novca, koji su pred Turcima mogli pobjeći u nekakav grad. A ovi naši brđani, kako ih ja zovem, kojima pripadaju i moji preci, su išli stočarskim putem. Pa su, dakle, kad je bar potpao po Turke, išli su na Vrmac, to je ovaj poluotok između Kotora i Tivta, i onda su bježali ove gudure istočne Hercegovine i onda s vremenom došli u dolinu Neretve. E sad, zašto je ta cijela priča o tom pokušaju da se do Srpstva dođe preko Crnogorstva, zašto je, ona i danas, naravno, ona se i danas pokušava plasirati ovim nasrtajem na Crnu Goru. Pomoću hrvatskih velikana, jel? Pa, između ostalog, s pomoću hrvatskih velikana, to ima u istinu nekih smiješnih primjera. Recimo, imate primjere Zmajevića, možda Andrija i nije najeklatantniji primjer, ali njegov nečak Matija. A taj čovjek, što je on pisao, kako on opisivao Srbe koje je tako zvao, a i Andriju kojega se, recimo, smatra preporoditeljem srpskog jezika. Mislim, ti ljudi, kad bismo imali vremeplov, kad bi tim ljudima rekli da su oni Srbi, ne znam što bi oni učinili. Ovaj jedan bio nadbiskup, vjerojatno bi bacio neku vrstu anateme. E sad, što je, mislim, s Crnogorcima je problem to što oni sami sa sobom, dakle, ne kažem svi, vi imate čvrstu crnogorsku jezgru na Cetinju, koja je i za vrijeme ovog rata bila vrlo sklona Hrvatima u nevjerojatno teškim vremenima. Imate još jednu vrlo čvrstu crnogorsku zajednicu u Crnici, dakle, isto onu pravu državotvornu. Imate džepove drugdje. Međutim, ta jedna, sva njihova
intelektualna elita je, dobar dio nje je ili iseljen ili pobijen, dakle oni, ono, tijekom onih buna, dakle nakon što je Crna Gora faktički spojena sa Srbijom. I tu je zapravo problem. Ljudi kod nas, kad, meni su nevjerojatni naši nekakvi vanjsko-politički stručnjaci koji, očito, veliki je problem to što naši stručnjaci ne odlaze u Crnu Goru pa neke stvari ne vide. Dakle, Crna Gora je, osim tih dviju jezgri, crnogorstvo je građeno i zapravo financirano. Đukanović je uistinu mnogo ulaga u to da se to crnogorstvo proširi iz tih baza. I bio je vrlo blizu tome da Podgoricu isto u potpunosti stavi u nekakav taj, upravi taj crnogorski kontekst. Međutim, što je problem? Znači, vi imate, za razliku od Hrvata, gdje je ipak uza sve probleme, mi smo svih više manje htjeli državu, u Crnoj Gori je problem to što oni sami sa sobom još nisu odredili jesu li oni drugo oko ili žele biti zasebna država. To je možda grubo čuti. Ja imam velike prijatelje Crnogorce, prave one državotvorne Crnogorce, međutim, veliki je problem što zapravo dobar dio samih Crnogoraca nije posve načistu što zapravo žele. Oni moraju čvrsto stati iza te državotvorne ideje, oni imaju tu sreću, veliku to Milorad Popović uvijek govori, da imaju svoju državu, bez obzira što nisu joj sve strukture i vlastite države joj nisu toliko sklone, i oko te jezgre polako oni su već bili na dobrom putu da izgrade institucije, međutim ovaj međunarodni faktor koji očito ili ne želi razumjeti ili ne razumije tu cijelu priču, zapravo je micanjem Đukanovića i zapravo nepodržavanje nikakve ili stvaranjem nekakve još jake crnogorske stranke, zapravo tu mladu državu koja je jedva izborila svoju neovisnost sasjekao u samome startu. Da, ali dobro, sad sprema se dakle taj popis stanovništva. Čini se da su ovi plakati u funkciji kampanje kako bi se što više ljudi onda izjasnilo kao Srbi na tom popisu, a po nekim informacijama će jedan dio ljudi koji ne žive u Crnoj Gori dobiti pravo na državljanstvo, čime će se povećati taj omjer. Pa svakakve su manipulacije moguće. Jednu stvar treba znati, negdje po popisu 48. godine u Crnoj Gori je bilo više Hrvata nego Srba, po postotku. Dakle, Srbi su bili manje brojni nego što su bili Hrvati. Njihov udio je lagano rastao, dakle, prema 90-ima, onda su došli do nekakvih 8-9%, a naglo je porastao tijekom ovih ratova, tijekom Domovinskog rata i nakon njega, znači s 9% je on skočio na 30%, on se ne blago je počeo padati, znači stvaranjem samostalne crnogorske države, a sad, budući da je sve to skupa, cijela situacija je vrlo krhka, mislim, jednostavno treba otići dolje pa vidjeti te nekakve stvari. Dakle, vi recimo u Kotor kako dođete. Dakle, to je grad sa 30 katoličkih crkava i dvije pravoslavne. Obje su bile nekoć katoličke. Jedna je bila dominikanski samostan, jedna je predana pravoslavcima, znači negdje u 17. stoljeću kako bi se imali gdje moliti. Međutim, kad vi dođete u Kotor, vi kad se popnete malo na one zidine kotorske, vidite samo srpsku zastavu, dakle, unutar Crne Gore, nije da nema crnogorskih zastava. Međutim, ono što vi vidite iz zraka, to je zastava Srbije na njihovoj, dakle, na pravoslavnoj crkvi. To je jaka poruka, dakle, to je vrlo jaka poruka, ne samo, mislim, Hrvatima koji su najmalobrojni, to je velika poruka i Crnogorcima, da zapravo izaberu da budu drugo oko. Ja se uzdam u tu jaku jezgru, u istinu, koju na svaki način Hrvatska mora i medijski. Zato ja i ne volim nekad govoriti o nekim stvarima, recimo posezanjima i za hrvatskom književnošću od strane jednog dijela crnogorskih stručnjaka. Jednostavno da ne potenciram taj jedan mogući sukob između Crnogoraca i Hrvata, jer je trenutačno najvažnije da Crnogorci i Hrvati, da Hrvati Crnogorcima zapravo pomognu da
izbore vlastite državu. To je zapravo nevjerojatno da su recimo crnogorski jezik uz dakle Crnogorce koji su izbjegli u Hrvatsku, poput recimo Save Štedimlije, Markovića Štedimlije koji su živjeli u Hrvatskoj, djelovali, pa evo sad imamo i Popovića, imali smo nekoć Milorada, imali smo nekoć Evrema Brkovića, zapravo Hrvati, to hrvatski nacionalisti su poprilično se borili za ravnopravnost crnogorskog, zapravo za samobitnost crnogorskog jezika. Jedan od njih je Petar Tutovac Bilić. To je autor jedinog zapravo emigrantskog pravopisa hrvatskoga, koji je bio, imao je ovu posebnu grafiju, koji je bio pisan ikavicom, ovako jedan je zanimljiv stvar. Jedna ovako zanimljiva činjenica iz povijesti hrvatskoga jezikoslovlja. Međutim, jedna od njegovih teza je bila da Crnogorci moraju imati svoj jezik kako bi izgradili, tu vam je zapravo problem. Kad vi pogledate kako izjašnjavanje stanovništva po jeziku, dakle, znatno se više Crnogoraca izjašnjava da je njihov jezik srpski nego što je crnogorski. A što je najluđe, čak se nešto malo više Hrvata izjašnjava da je njihov jezik srpski, a ne hrvatski. To je nevjerojatno, ali je to istina. I to je posljedica ovih stotinu godina, znači, od narođivanja i Crnogoraca i Hrvata. Jer kad vi pogledate, recimo, to razdoblje za vrijeme Austrije, Tivat je bio općina, nije bio opština. Dakle, cijela zapravo administracija ova koja se vodila na narodnom jeziku se vodila na hrvatskom jeziku. A nakon što je, dakle, došla Jugoslavija, ukinute su sve ove institucije sa hrvatskim predznakom, pogotovo iza 45. spominjati hrvatsko ime nije bilo ni malo uputno i tu je nastao veliki problem. Kad ja sam dolje držao u hrvatskoj nastavi neka predavanja, znači djeci. Obično ja držim predavanja na temelju njihovih osobnih imena i prezimena i malo ih uputim u Hrvatski antroponimijski fond. Žalosno je koliko ta djeca, nisu oni krivi, nisu im ni roditelji krivi, koliko ne znaju o sebi samima. Jer kad bi oni to znali, kad bi znali što, dakle, da su Bokelji među prvima oplovili more, za te, nešto se iz usmene predaje znao tim pustim bitkama koje su vodili protiv Turaka na moru, gdje su sve sudjelovali, kamo su sve putovali, koje su sve biljke dovodili, što su sve znali, e onda bi se neke stvari malo promijenile. Međutim, oni u školi uče uglavnom stvari koje njima baš i ne idu u prilog. O hrvatskoj nekakvoj kulturi se ne govori apsolutno ništa. Vi recimo kad uđete u Boku Kotorsku pa kad vidite one turističke natpise, malo gdje će vam, pisat će vam nekakvi hramovi pravoslavni, ali vrlo rijetko će vam pisati katolička crkva. Dakle, sve ovo što nama ide na neki način u priloge, to se ili se o tome šuti, ili se to potpuno, mislim, imate sad ovaj najsvježiji primjer od prije godinu dana kad su gospod Škrpjela nazvali ostrvom Bogorodice od Stene. Dakle, to je, prvo su ekavizirali, dakle, cijela Crna Gora je jekavska, nije dakle jekavska, prvo su od Škrpjela napravili stenu, ajde, barem da su stenu napravili. I dakle, nigdje ne piše, da nigdje nisu rekli da je to katolički. Onda izmišljaju naravno i predaje razno razne po kojima je to svetište bilo pravoslavno, mislim, što je zapravo nevjerojatno. I samo, dakle, učenjem i obrazovanjem tih naših mlađih ljudi i izazivanjem toga ponosa koji je zapravo potpuno potisnut bio, Hrvati sad, možda nije svako zlo za zlo, Hrvati su sad stisnuti. Dakle, nemaju izbora. I oni se sad bore i rukama i nogama da se održe, jer su jako, jako se dobro sjećaju razdoblja 90-ih, gdje su bili zapravo iza neprijateljske linije. Možda je nekad lakše vidjeti protivnika, gledati protivnik u oči, pa se s njima izravno potući, pa ko je bolji. Ondje je bilo i propucavanja kuća i prijetnji, bilo je mnogo iseljavanja i ljudima se to vraća. Kad razgovaram s našim ljudima i u Boki i u Svebarju, onda oni obično kažu, bojimo se samo da se ovo ne vrati. Dakle, da se ne vrate ponovno 90. Da, ali dobro, kažete, traje proces tog jednog posrbljivanja Crne Gore. Mi smo to, nedavno smo objavili u knjigu Hrvatska na mučilištu, gdje se opisuje taj proces koji je trajao za vrijeme Kraljevine Jugoslavije, kako je on izgledao, kako je bio sve prisutan u svim porama društvenog, javnog, političkog života, financijskih, gospodarskih, katastarskih,
dakle, školstvo, dakle, u sve pore je crkva, ne, katolička crkva je bila ono šikanira, drugorazni su se dozvoljavali ugovori sa Vatikanom, znači Srpska pravoslavna crkva je nekako dominirala, bila je državna. Prije toga su bili neki prije toga smo objavili knjigu Protokoli velike srpske ideologije, gdje smo objavili neke dokumente još s početka 19. stoljeća, gdje se od onog Vuka Karadžića Srbi svi svuda, recimo iseljavanje Arnauta, gdje se detaljno temeljito opisuje kako bi trebalo operacionalizirati to posrbljivanje. Dakle, to je nešto, to je jedan proces koji traje već, pa evo, blizu 200 godina, ne? I kako to da još uvijek taj proces, ono, nije završio, ne, koliko mu treba, pa, koliko, kako već jednom nisu to uspjeli posrbiti? Pa ja se sjećam, evo, ti antropolozi, dakle, koji su šetali po istočnoj Hercegovini, među Hrvatima, oni za njih kažu, to su ljudi koji govore najčišćim srpskim, najčišćim srpskim jezikom, ali se groze srpskoga imena. Dakle, to je kod nas. A Crnogorci isto tako imaju taj svoj ponos, dakle, svjesni su oni svih tih pustih borbi, svih tih, dakle, bitaka s Turcima, svih tih borbi za opstanak. Međutim, evo, tu je problem toga, problem je, najveći je problem toga, što osim ova dva džepa o kojima govorimo, dakle, najviše Cetinje i još nekoliko džepova po Crnoj Gori, najveći je problem što je to ušlo u obitelji. Dakle, imate brata Crnogorca, jedan je Crnogorac, drugi je Srbin. A nitko, teško će, mislim, neće oni, dakle, tu je još uvijek, dosta su to, ja bih rekao, u pozitivnom smislu, tradicionalna društva, i oni jedni na druge neće. Međutim, to je rascjep u glavi, dakle, jako je teško graditi nekakav identitet ako ti je brat nešto drugo. Ako gradiš taj crnogorski identitet, razara ti se jezik, dakle, ne priznaje ti se da crnogorski, ako ćemo realno, u odnosu na ove ostale, ove središnje južnoslavenske jezike, ima jednu veliku prednost zato što je jedan od njegovih standarda utemeljen na staroj štokavštini, dakle, to ono s obzirom na činjenično stanje. Dakle, oni imaju stari naglasni sustav. To nemaju ni Hrvati, ni Bošnjaci, ni Srbi. I oni realno, stvarno, taj crnogorski jezik imaju ga na čemu temeljiti. To je, znači, a po rezultatima popisa vidi se da uglavnom po ovom predzadnji iz 2000, koje je bio 11. Dakle, većinom govore srpski. A drugi je udar taj vjerski. Dakle, Crnogorska pravoslavna crkva je, da je Crnogorska pravoslavna crkva postojala. Ja odgovorno tvrdim da bi 2/3 pravoslavaca u Dalmaciji danas bili Crnogorci. To su ljudi iz tih krajeva. Pa postoji. Ona postoji, ona je dakle, nastala relativno, jest ona, dakle, postojala je ta patrijaršija i sve to skupa, dakle, još i ova Zetska, dakle, još tamo negdje u 15. stoljeću, danas ona postoji, međutim, nema institucije. Dakle, Srpska pravoslavna crkva drži sve parohije i sve manastire u Dalmaciji, držala ih je, znači, i prije 300, i prije 400, i prije 200 godina. Dakle, da je tada postojala jaka Crnogorska pravoslavna crkva, onda bi Crnogoraca sigurno bilo više u Hrvatskoj. Ja govorim sigurno u Dalmaciji barem 2/3, povim, jednostavno to se vidi po smjeru doseljavanja. Dakle, većina današnjih pravoslavaca u Dalmaciji više manje došla iz zapadnih dijelova Crne Gore, ima iz dijelova istočne Hercegovine, isto tako, to su Srbi, to su uistinu Srbi. Međutim, ovaj jedan dio zapadne Crne Gore, to su zapravo Crnogorci. Dobro, bilo je tu puno Vlaha, Grka. Pa svega je tu bilo. Dakle, a Srpska pravoslavna crkva se tek negdje počinje, ono, kraj 19. stoljeća formirati, a službeno onaj tomos dobiva 1922. godine, kad su ga kupili. Da, ali ona je u službi srpske države od načrtanija. Da, ali prije 200 godina nije postojala. Da, ali u tih 200 godina bilo je dovoljno da učini to što je učinila. Dakle, da pogotovo, mislim, a eto i da ove naše, da pravoslavce po Hrvatskoj, dakle, pravoslavci po Hrvatskoj, da ih na neki način, čak i ove za koje znamo, recimo mi znamo za jedan dio pravoslavaca iz Zadarskog zaleđa, koji su opstali, dakle, to su ljudi koji su preživjeli turska osvajanja i samo su prešli na pravoslavlje iz vrlo jednostavnog razloga, nije bilo katoličkih svećenika. Prešli su na pravoslavlje, dakle, oni su etnički Hrvati, međutim, samim tim prijelazom na pravoslavlje, nakon 300, 400, 500 godina, svi su oni danas Srbi. To je jednostavno jedan proces koji mi možemo
ne možemo ga vratiti. Dakle, trebamo biti realni. Sad imamo to što imamo. Dakle, imamo, mislim, vidimo, recimo, Srbija ima potpuno drugčije ideje, recimo, oni od Bunjevaca rade zasebnu naciju, recimo, mene baš zanima kako bi to izgledalo, recimo, da Hrvati od jezične, recimo, u Negoslavije, recimo, uzmu, recimo, jedan dio tamo Vukovarsko-srijemske županije, pa recimo Negoslavce i nekoliko sela, i taj jezik, recimo, nas kupe, kupimo nekoliko političara, kažemo im da govore radski, ne govore srpski, i to proglasimo samostalnim jezikom. Bili se onda, evo, baš jedan moj kolega Stojanov u Jutarnjem listu govori kako je bunjevački jezik dobio, postao samostalno na temelju nekakvih odluka Vijeća Europe, da su na temelju tih nekakvih odredaba Vijeće Europe kao vidjelo da to nije srpski jezik, pa eto, onda može biti zaseban. Sad zamislite da mi tu istu logiku primjenimo, recimo, na jedan dio srpskih govora, nazovemo ih hradskima i proglasimo samostalan jezik. Ja mislim da onda te odredbe Vijeća Europe teško da bi djelovali. Dobro, kad je takav jedan politički odnos snaga u Hrvatskoj, dominiraju te neke lijevo-liberalne političke opcije u javnom životu, pa i u tim nekim glavnim strankama koje se izmjenjuju na vlasti, gdje je ta jedna jugoslavenska orjunaška ideja sa nekakvim bratstvo jedinstvenim formulama stalno prisutna, a u Srbiji ono tvrdo četništvo, ne, na vlasti. Dakle, to je sad tako, ali to nije tako bilo uvijek, niti će biti zauvijek. Dakle, treba jednostavno računati sa mjenama, povijest, vrijeme donosi mjene, ne. To, dakle, ono što nije od uvijek, neće ni biti zauvijek. Dakle, kako će se nešto promijeniti, to ne znam, ali sigurno neke stvari ne mogu potrajati, pogotovo ako se temelje na krađi i na lažima, ne. A evo, recimo, ovaj primjer koji smo govorili o Crnoj Gori, gdje se, eto, šta ja znam, Ruđer Bošković, ono, stavlja u kategoriju nekih, zašto, ne, mislim, čemu to služi, ne, zašto bi, jel biste vi htjeli uzeti to, kao da uzmete, šta ja znam, nečiju majku ili oca i počinjete prisvajati kao svoju, pa, znaš, ono, to nekako stvara neku nelagodu, to čovjek mora biti malo, kako bi rekao, pomaknuti u glavi, da posegne za tako nečine. Pa oni su tu u problemu sa samima sobom, mislim. Dakle, njihov patrijar Porfirije kaže da su oni, da je pravi Srbin jedino pravoslavac, onda ispadne da je najveći Srbin Ruđer Bošković, koji je sve samo nije pravoslavac. Da. A problem, mislim, oni su jako kreativni u svemu tome. Dakle, prije jedno mjesec dana je mene intervjuirao, poslao mi je upit iz Guardiana, dakle, iz ovoga poznatoga britanskog časopisa, dnevnika, baš o Ruđeru Boškoviću. I onda izađe, više manje su mi objavili sve što sam rekao, otprilike sam, mislim, postoje rodoslovna stabla, znači, za Boškoviće, zna se da je stric Ruđera Boškovića bio katolički svećenik, bio župnik, ubijen ispred crkve, svoje župne crkve. Zna se da postoje biskupska izvješća iz 17. stoljeća u Orahovu dolu, odakle je, dakle, otac Ruđera Boškovića, Nikola Bošković, nije ni jedan jedini pravoslavac živio ni po jednom od tih biskupskih izvješća. Tek, dakle, početkom 20. stoljeća prvi pravoslavci žive u tom selu i izrazita su manjina. Dakle, došao jedan Solunaš, nakon njega je došla obitelj Vojislava Šešelja. Dakle, to je stvarno onako kad čovjek gleda. Onda oni izmisle, jednostavno, ne znam nija, da oni potječu, Jovan Dučić, dakle, pjesnik i, ako se ne varam, pravnik po struci, kaže da oni potječu od pravoslavnih Gudelja. Dakle, vi nemate ni jedan dokaz, ne, dakle, odakle on to izvadio? Iz kojeg, osim ako mu se netko nije mu se, ne znam, ukazao neki svetac pa mu objasnio što je to. Dakle, ni jedan jedini podatak o tome nema, oni uporno, dakle, prije 12 godina smo ih razorili, dakle, sa Marijan Sivrić, Marinko Marić, izvukli su sve te podatke iz matičnih knjiga od 1600. pa nadalje. Dakle, nema pravoslavnog Boškovića. Ne da nema njegovoj lozi, Ruđera Boškovića. Nijedan pravoslavac nema u tom dijelu Popova s tim prezimenom. 12 godina poslije opet ista priča. Dakle, ono, 41. 45. sve su to godine koje se vraćaju. Dakle, jednostavno se stvari ne mijenjaju. Sad, mislim, mi radimo, ja gledam, evo, recimo, i kad gledam povijest književnosti, to dosta često Slobodan Prosperov Novak spominje,
kako mi evo zadnjih 100 godina samo pobrajamo koji su sve hrvatski književnici spominjali kao svoj materinski jezik hrvatski. To je stvarno istina. Dakle, ima jedan Barač iz Splita koji je to radio tamo 20. godina, sad se time mi bavimo, a ništa bitno zapravo ne mijenjamo dok jednostavno jednog trena i politika ne odluči i kaže sad je dosta. Da, to je taj jedan, natjerani smo u poziciju da se stalno moramo braniti. To je jedan dio tog jednog kompleksa, tog jednog metovskog, koje je posljedica tih nekih povijesnih okolnosti kroz dugi niz godina i stoljeća, ali nekako ipak slutim da to neće još dugo potrati, da dolaze neki novi naraštaj. A ima jedan drugi moment u ovoj priči koji cijelo ove temi daje jednu potpuno drugačiju dimenziju, recimo transcendentnu. Ne? Znači, jezik se sastoji od riječi. Ne? Ja sad da vidimo što je riječ. Ne? U Ivanovom evanđelju Ivan piše ovako: u početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Ne? Znači, i riječ bijaše Bog. Očito svaka riječ ima nešto više nego informativnu neku snagu, ulogu, ili da je nekakav instrument komunikacije. Znači, riječ ima neku osobnost. Dalje kaže, ona bijaše u početku, sve postade po njoj, ništa ne postade bez nje. Svemu što postade u njoj bijaše život i život bijaše u ljudima svjetlo i tako dalje. Ne? Dakle, riječ je početak stvaranja. Ne? Riječ je dakle, stvaralački temelj, ne? Ali znači da je i riječ kreativna nekakva posuda, nekakav sadržaj, nekakav, ona jest, dakle mi nju ne možemo opipati, jer ona ima taj nekakav, kako bih rekao, algoritamski kontekst, ali davati, ignorirati važnost riječi je potpuno krivo, jer riječi na kraju čovjeka oblikuju, recimo kada uđemo u prostor znanosti neurolingvističkog programiranja, gdje ljudi onda to nekim sugestivnim ili autosugestivnim formulama ulaze, formatiraju svoju narav, svoj karakter. Ne? Ali upravo na ovakav način kako je to Ivan dao tome još jednu veću dimenziju nego što daje neurolingvistika, dakle, to je, dakle riječ je osoba, ne, jedna čvrsta. I sad zamislite kada netko ignorira tu važnost i igra se sa time. Ne? Ja mislim da je to odgovor zašto već 200 godina se to ne uspijeva. Sjećate se kada je bilo ono dva veka vuka, ne, tamo negde 80. godina i stalno to se pokušava, jel? Mi svi govorimo istim jezikom sa različitim dijalektima i tako dalje, ali nikako taj proces da se završi. Ne? I stalno se iz početka vraća, ne zadnji puta 67. deklaracija o jeziku, evo sad se sprema neki novi zakon o jeziku koji opet diže puno prašine i koji će po svemu sudeći opet cijelu tu priču zabetonirati i neće dozvoliti da se očerupa taj hrvatski jezik i da ga se pretvori u nešto što on nije, ne? Baš me zanima što vi kao jezikoslovac mislite o toj rečenici što je Ivan napisao, dakle kada se riječima daje jedna potpuno drugačija dimenzija nego samo informativna i komunikativna. Pa ne samo, nisu samo riječi u pitanju, čak i svako slovo. Dakle, gotovo svi, nama su najpoznatiji rimski brojevi, dakle svaki od onih rimskih x je, dakle 10, i je 1, dakle svaki, zatim u starijim ovim pismima poput arapskoga, poput hebrejskoga, pa čak i evo ovih naših pisama, poput glagoljice i čirilice, dakle svaki je taj, većina znakova, dakle čiriličkoga i glagoljičkoga pisma, je nosila brojevnu vrijednost. I tu, zanimljivo, i tu jedna stvar. Recimo, znakovi hrvatske ćirilice i srpske ćirilice imaju nešto malo drukčiju vrijednost. Dakle, vrlo slični jesu, ali isti nisu. Dakle, evo, i to je jedan od odgovora zašto ne možete prisvajati tuđe. Jednostavno zato što evo, i ta slova, dakle, već vam, jedno jedino slovo vam može donekle izmijeniti perspektivu. Što se tiče pojedinih riječi, mislim, pa postoje te različite teorije i smislova, dakle, ne govore ljudi za ludu, evo, kad imate i nekakav veći problem, bilo bi mi draže da si me udario nego da si mi to rekao.
Dakle, tu je zapravo ta moć riječi. Pa imate, recimo, kada se neko opsuje, ne, psovka onako izazove kod čovjeka jedan šok, recimo, ne, riječi se izgovaraju u hipnozi da se čovjeka uvede u nekako stanje, u nekim okultnim tehnikama postoje riječi koje se kao neki zazivi koriste upravo da bi se probudile takve, ne, opet se tu onda ulazi u taj prostor transcendencije, ali u ovom slučaju neke druge osobnosti koje se na taj način pokreću za određene svrhe i tako dalje. Dakle, riječ nije samo, kako bih rekao, informativna platforma, ne? Nego riječ ima tu jednu osobnost. I ako se ide dirati u tu osobnost, ne, riječ, ja mislim da onda, kao da se događa neka pobuna i to onda ne uspijeva, ne? Da, mislim, na temelju riječi vidite koliko vam je sugovornik uvjerljiv. Dakle, geste vrlo često, ako geste ne prate riječi, imate poprilično velik problem, ali da prebacim to na šalu, na neki način sjetio sam se, recimo, što je Željko Perman jednom rekao, zgodna je misao, čitao sam njegovu kolumnu u 24 sata, mislim da je tada pisao, kaže, u početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga, a bilo bi bolje da je ondje i ostala s obzirom na to ko sve danas govori. To mi je bila jedna vrlo zgodna njegova misao. Psovka. Što mislite kad čovjek opsuje, ne? Kada, eto, ja bi to nazvao jednom mentalnom nehigijenom, kada se zaprlja, ne? Pa jest, vrlo je neobično to što, evo, Stipe Botica, moj profesor, on se to dosta bavi o psovkama, što nekako ti najviše mediteranci psuju. Dakle, ljudi koji se najviše mole, ti ljudi i najviše psuju. Oni su poprilično kreativni, ne znam, imao, ja se sjećam nekakvi psovki, opsuje se, ne znam, brod pun rizi i sveca na svakom zrnu. Mislim, nevjerojatno je kako su ljudi u tome kreativni. Međutim, ne znam, mislim, dosta je sklono psovkama nekako, evo, barem u ovom kraju, dakle, ja potječem, nekako čak i po selima išla. Dakle, evo, kod mene se baš i ne psuje, nekoliko desetaka kilometara dalje ljudi psuju da je to nešto strašno. E sad, Ante Čuvalo, jedan naš emigrant, povjesničar koji je dosta učinio za hrvatstvo općenito, kaže, recimo, da u Ljubuški da je psovka uvezena sa žandarima. Dakle, da do 30. godina ondje psovke nije bilo. E, možda i vi to, možda i to odgovor na vaše pitanje, da. Barem donekle. Evo, ovih dana je se dogodila jedna zanimljiva polemika. Naime, Ministarstvo obrazovanja je osporilo važnost uporebe jednog udžbenika iz povijesti. Ne? Čudno je kako je uopće on dobio od istih tih recenzenata dozvolu da bude uvršten u te kurikulume. Razlog je bio to što je povijest potpuno izokrenuta. Ne? Dakle, Stepinac je dalje osuđeni zločinac, ne znam, dakle, Domovinski rat je bio potpuno nejasna jedna kategorija, ne znam se ko je s kime ratovao, zašto i kako ne. Ne znam, jeste li pratili tu polemiku, ali evo, recimo, to je nešto što nas vraća u neka razdoblja tamo iz još 50. i 60. godina, kada su se slične stvari događale, pa opet uzimam to kao primjer. Dakle, tada kad se slične, i tada su se pisali udžbenici koji su pisali, proučavali bajke na svoj način, ne? Pa je sve to skupa propalo. Pa se sada to ponovo pokušava. Ne? Pa to je dokaz da ipak naša država, da država ipak djeluje. Ja sam igrom slučaja vidio te udžbenike prije, znači o udžbenicima je još profesor Jurčević govorio prije nekakvih 6-7 mjeseci, ako se ne varam, možda i malo ranije. Meni su sasvim slučajno došli pod ruku, ja moram priznati da sam bio šokiran nečim takvim. Mene samo zanima kad bi se takav jedan udžbenik, recimo, pojavio, koji bi se pojavio u nekoj drugoj državi, recimo protiv Srbije, sa nekakvim, recimo, sa podacima, ne znam, o tome da su, recimo, o srpskim zločinima za vrijeme drugoga svjetskog rata u Hrvatskoj, dakle, po Momčilu Đujiću i reviziji četnika, kako bi se ti udžbenici proveli. Dobro, ovdje ima, nije to na toj razini, međutim, zapravo je strašno što se uči našu djecu.
Da, evo kad smo razgovarali ranije o Crnoj Gori, bio je izvisni Aleksandar Apolonije, ono 1991. godine, koji je htio proglasiti Dubrovačku republiku, pa onda onaj, kak se zvao, Vučurević tamo, koji je, da. Htio izgraditi novi stari jebši Dubrovnik. Dakle, je li to još jedan dio te, mislim, dobro, to je sad, ima te neke teritorijalne pretumbacije, pokušava se povese reinterpretirati, ali na koji način se sa takvim inicijativama zapravo ulazi u ono što ste ranije govorili o tome, dakle, kad se gleda u dokumente, odakle tko potiče zapravo. Ne? Pa prvo kad pogledamo, mislim, Dubrovnik se vrlo često, on je vrlo česta meta, jednostavno zato što vrijedi za sve. Dakle, ne vrijedi, on je svjetski, doistino svjetski u svakom pogledu, mislim, od tih književnika koji naši petrarkisti nekasne mnogo za talijanskim, on ima sva ova književna razdoblja. Međutim, kad pogledate čistu kronologiju, dakle, čiji je Dubrovnik bio vazal? Osim ako isključimo ovo Tursko jedno vrijeme dok su plaćali otkupninu Turcima, bili uglavnom ugarsko-hrvatskih i austrijskih kraljeva. Dakle, čije su zemlje bili po tim ugarsko-hrvatskim i austrijskim kraljevima? To vam sve govori. Dakle, to vam govori kome Dubrovnik kulturološki pripada. Svi ti različiti pokušaji stvaranja Dubrovnika nekoga velikoga duty free shopa, čak evo recimo da je to prošlo, recimo da je Dubrovnik postao republika. Ostao republika. Imamo San Marino, imamo znači primjer u Italiji. Kojim jezikom govore San Marinci? Govore San Marinskim ili govore talijanskim? Tako i sa Dubrovnikom. Dakle, čak i da su te ideje prošle, Dubrovnik ništa ne bi manje bio hrvatski po svojoj kulturi i po svemu. Neki dan je tu bio povjesničar Davor Marijan, pa je u jednom dijelu rekao kako je srpsko-hrvatski jezik, znači srpsko-hrvatski, ne hrvatski, srpsko-hrvatski, jer neki gledatelji su to, nisu očito dovoljno dobro čuli. Dakle, srpsko-hrvatski jezik da je jekavska varijanta srpskog jezika. Evo. Ili bi toliko mogli se složiti s time ili možda komentirati? Pa, to je ime taj, kad se analiziraju zapravo tekstovi iz razdoblja nakon Drugoga svjetskog rata u Bosni i Hercegovini, onda se zapravo ono što se zvalo srpsko-hrvatski jezik uistinu može nazvati srpskim. Zapravo je to taj srpski jezik kojim se govori u Bosni i Hercegovini, dakle nad području Banja Luke. Njegovo je službeno ime bilo srpsko-hrvatski, međutim zapravo je to bio srpski jezik jekavskog tipa. On je bio u uporabi. Vi imate iz toga razdoblja zapise ne samo Hrvata, imate zapravo Hrvata islamske vjeroispovijesti poput Alije Nametka koji govori recimo o tome kako se u njegovom, on je rođeni Mostarac, živio u Sarajevu, kako se nikad nije govorilo duvati. Da se uvijek govorilo puhati, a u zadnjih 20 godina, dakle on je to negdje pisao 60. godina, da se nametnuo taj glagol. Dakle, vi kad pogledate recimo kako je izgledalo školstvo, recimo nazivi predmeta u školi u Bosni i Hercegovini, znači fizičko vaspitanje je bio tjelesni odgoj, u Hrvatskoj je bio tjelesni odgoj. Dakle, on se zvao, tada se zvao srpsko-hrvatski, međutim to je, iako treba i to imati na umu, da oni su imali, dakle nije bilo organizirati, bilo je organizovati. I to je jedan korak zapravo unazad bio u odnosu na razdoblje za vrijeme Austro-Ugarske. Za vrijeme Austro-Ugarske u realno, iako se taj jezik nazivao svakako, za vrijeme Austro-Ugarske, zabranjeno je bilo uporaba hrvatskog imena. On je realno bio hrvatski. Recimo vi ste pod željeznicom u Bosni i Hercegovini imali strojovođu, dakle ne mašinovođu, vi ste imali vlak, niste imali voz i onda se ta cijela priča okrenula negdje pod kraj, dakle negdje tamo iza 1910. i onda polako taj srpski element ulazi zapravo u službenu uporabu. Dotad je realno, dakle kad vi pogledate vlak, onda se čak, budući da je Dubrovnik potpao pod ovo željezničko poduzeće Sarajevo, čak se u Dubrovniku počelo govoriti voz negdje tamo oko 1910. godine. To imate dokumentirano, jedan moj prijatelj Stanislav Ukorep je o tome pisao i točno se vidi ta promjena jezične politike u Bosni i Hercegovini kad zapravo ova hrvatska inačica
svoje mjesto prepušta srpskoj. Vi kad pogledate dijalektološki Bosnu, zašto i Bošnjacima, je, mislim budućim Bošnjacima, Alija Nemetak je bio više puta isticao vlastito hrvatstvo, to mislim nevjerojatno je. On je čak, ima jednu knjigu u sarajevskim martirologiji, u njoj za svakoga muslimana kojega spominje, kaže je li posjećaju Hrvat ili je posjećaju Srbin. Dakle, kad pogledate bošnjačke i hrvatske govore u Bosni i Hercegovini, oni su mnogo bliži nego i bošnjački i srpski, nego i hrvatski i srpski. To je govor toga starosjedilačkog stanovništva. On je na više načina, naravno, ova turska vladavina je ostavila svoga traga, turcizama je svuda više, ne, utjecalo je to donekle i na strukturu samoga jezika, međutim, u Bosni i Hercegovini Ikavci su uglavnom, dakle, 99% Hrvati i Bošnjaci. Srba Ikavaca ima vrlo malo, dakle, ima ih nešto na tim kontaktnim područjima, znam da je jedan punkt bio oko Kupresa, gdje Srbi govore kao Ikavicom, međutim, to je u totalno hrvatskom okruženju. Ima nekih, dakle, tamo, baš mi je Saša Mrduljaš nedavno spomenuo, oko planine Ozren, ima nešto Šćakavaca, Srba isto na tome području, pa bi bilo vrlo zanimljivo istražiti kakva je njihova genealogija, jesu li nekoć bili Hrvati. Međutim, hrvatski i bošnjački govori su mnogo bliži, a to je uvođenjem te srpske politike jezične, ti su zapravo ono što je bio neka vrsta organskog idioma i za Hrvate i za Bošnjake, e to je postalo dijalektom, a pogotovo u gradskim sredinama to je istisnuto. Recimo, Ikavica je iz Bosne i Hercegovine poprilično istisnuta, najviše zapravo u razdoblju tom nakon 1920. godine. A još naravno iza 45. posebno u gradovima. Dakle, dobar dio i središnje Bosne, Posavine, pa dijelovi zapadne Bosne su bili štokavski Ikavci, međutim tom jezičnom politikom taj se govor nije se on nikad nazivao ni ustaškim, niti se nazivao hrvatskim ili kako li već, međutim to je zapravo to je bilo bilježito hrvatsko. I na temelju, kad biste vi takvim govorom govorili, dakle, odmah ste mogli upasti u probleme. Sad Bošnjaci imaju mali problem, jer Ikavica i dalje je sad, recimo, nekakav bilježiti, sad oni smatraju bilježito hrvatskom, pa onda, osim u nekim sredinama, i oni ubrzano se gubi iz tih mjesnih govora. Ikavica. Da. Bilo je, recimo, ja sam imao jednog cimera iz Srebrenika, Smail se zvao, ne govorio čistom Ikavicom. Kad pogledate recimo dijalektološke karte koje recimo radio profesor Brozović još tamo iza Drugog svjetskog. Gdje u kojoj dijelu Bosne se govori? Bosne se govori. Pa otprilike zapadno od ove linije, dakle imate u srednjoj Bosni, dobar dio srednje Bosne je bio neko čikavski, da se to i sad čuti. Bio vam je recimo područje oko Bihaća bilo još iz Čakavsko, Ikavsko, nekad. Dakle, cijela ova linija zapadno od Neretve i gore zapadno od Bosne je dobrim dijelom bila Ikavska. A recimo u Posavini imate dosta Ikavice, ali imate i ovih miješanih Ikavskih govora. Povijesno gledano, Ikavicom se govorilo i u istočnoj Hercegovini. Ja sam pregledao sve spomenike do kojih sam mogao doći na stecima iz kasnog srednjovjekovlja, gdje god nemate poseban znak, jat je imao poseban znak, pa tu ništa ne možete, ali ondje gdje nije bilo jata, tu je pisalo i. Dakle, Ikavicom se govorilo znatno istočnije od prostora u kojemu se danas govori. Ikavicom se najvjerojatnije govorilo i u Srijemu, dakle u ovom istočnom dijelu Srijema, negdje do, znači, ovi starosjedilačko stanovništvo je najvjerojatnije tako govorilo i tek je, dakle, s ovim turskim, sa pomicanjem stanovništva, taj dio je zapravo dobrim dijelom ekaviziran. 1918. godine pripadalo hrvatskom povijesnom prostoru. Jest. Sa Zemunom tamo. Jest, međutim, već je ranije počela ta promjena, recimo, zna se naši Vukovarci, dakle, u Vukovaru i okolici Iloka imate jedan dio Hrvata koji govore tim ekavskim govorima, međutim, povijesno se čini da je ondje stariji taj ikavski bio dijalekt. Dobro, Ikavice imaju nekim drugim dijelovima Slavonije, a što je sa Vojvodinom, ne? S kojim jezikom Vojvođani, ako je to ujednačen jezik? Vojvođani, dakle, imate ova tri, Srijem, Banat i Bačka, dakle, Srijem je, dakle, to je autohtono hrvatsko stanovništvo, dakle, ono je već
već već dakle znatno ranije već bilo poprilično dakle ekavski se govorilo vjerojatno pretežito već u 19. stoljeću, vjerojatno i ranije. Bunjevci su ikavci, štokavci ikavci. I u čemu je zapravo ta cijela tragedija te bunjevačke priče? Nije tu samo, bunjevačka priča nije lokalna. Dakle, bunjevačka priča je priča o štokavcima i ikavcima. Štokavci i ikavci su dakle i Hercegovci i Dalmatinska Zagora, dobar dio Like, dijelovi Slavonije. To je najrasprostranjeniji hrvatski govor povijesno gledano. I vi ako oduzmete štokavsku ikavicu Hrvatima, što vam ostaje? Dakle, ostaje vam, jekavicu su oni već uzeli, dakle, jekavice faktički, oni je smatraju svojom. Ostaju vam, dakle, čakavci i kajkavci. E sad, sa čakavicom je, jedna je stare teorije govore da je čakavica iskrivljena štokavica, dakle, to je opet srpski. Onda, kajkavski govori koji se nalaze u susjedstvu sa štokavskim, to su, recimo, i podravski, oni su dobrim dijelom štokavizirani, jednim dijelom su štokavizirani, pa su onda i oni srpski, i onda na kraju ostane ovo što gledamo sa... Da, zašto kažeš da je štokavica srpska? Po njihovo, da, da. Po njihovo... Šta, oni ne kažu što, nego šta. A to je sad, pazite, znači, štokavac, kajkavac, čakavac, to je terminus tehnikus. Dakle, to nisu, i Bugari govore što, dakle, i Makedonci isto govore što. Da se to, dakle, to su dijalektološki nazivi koji je jedan dio hrvatske javnosti, jedan dio, ja bih nazvao aktivista, oni ih uzimaju zdravo za gotovo. Kao da su, ne znam, postojale etničke skupine koje se zovu kajkavci, štokavci i čakavci. I to postaje ogroman problem. Dakle, riječ kajkavac je potvrđena negdje u 19. stoljeću. Riječ štokavac je potvrđena, čakavac je potvrđena negdje u Ardelio de la Bella, te 18. stoljeće, to je bio jedan rugalački, to je bilo ruganje, dakle, Korčulane je tako nazivao, jer oni govori kao čačača. Dakle, to nisu, to nije narodno, mislim, recimo, vrlo često jedan dio naših jezikoslovaca drži da su to narodna imena. Nisu, to su imena koja skovali dijalektolozi. A kažu da je hrvatsko ime nametnuto. Dakle, hrvatsko ime koje oni drže nametnutim se spominje u istarskom razvodu, dakle, to je 13. na 14. stoljeće, spominje se u Vinodolskom zakoniku, dakle, to je opet 13. stoljeće. Hrvatsko se ime spominje tada, a nema kajkavaca i čakavaca, oni se spominju tek u 19. stoljeću. Dakle, hrvatsko ime generičko nije čakavac i kajkavac. Međutim, ovi ljudi koji pokušavaju prodati teoriju da su čakavski i kajkavski zaseban jezik, sad gotovo da idu za tom testom da su čakavci i kajkavci nekakav poseban narod. To je jedna velika opasnost koja, dakle, mi imamo s jedne strane na primjeru bunjevaca da nam ljudi sa strane uzimaju naše govore. Dakle, rekao sam, zamislite vi da mi uzmemo jedan dio srpskih govora i nazovemo ih nekako. Kako je radski, vlaški, kako nas god volja i proglasimo zaseban jezik. Pa to skakalo bi sve ovdje, sve udruge u saboru, zna se ko bi skakao. A mi, dakle, imamo ljude koji eto, razumiju tu situaciju da je bunjevački kao zaseban jezik, tako kaže Vijeće Europe. Mislim, to što je to proglasio grad Subotica, čiji je načelnik, ako se ne varam, profesor tjelesne kulture, onda je još nekakav menadžment upisao. Dakle, grad Subotica, ima li grad Subotica nekakvo vijeće za normu koje je odredilo da je bunjevački jezik zaseban jezik? Onda imate, to su nam ljudi sa strane, to ne radimo mi, imamo do duše te bunjevce, ne Hrvate, koji imaju uglavnom hrvatsko državljanstvo, koji ne znaju da Jat, recimo, nije u Sveti, pa recimo Sviti Ante će reći ili Sviti Nikola. Dakle, ono, to ni u jednom mogućem govoru, ili Sistra, ne znam, nijaka. Ima dosta tih primjera gdje oni i stavljaju tamo gdje ga ne treba biti. Ali mi imamo problem i unutar same Hrvatske. Time što jedan dio vrlo glasnih ljudi od čakavskoga i kajkavskog nastoji učiniti zasebne jezike. I to, mislim, to je od, ne znam, dakle, traženja neke vrste međunarodnog priznanja, nema načina koji oni to ne djeluju. A temeljno je da nije čuo hrvatsko ime. To je nevjerojatno, ali istinito. A dobro, što bi taj novi zakon o hrvatskom jeziku trebao definirati onda?
Pa po ome što, dakle, po ome što sada, dakle, već u ome tekstu koji je za sad objavljen, koji je dostupan, dakle, se navode krajevi u kojima se govori hrvatskim jezikom. I navode se i čakavski, i kajkavski, i štokavski govori kojima se, i njihovo rasprostiranje. Time smo ovu priču završili, dakle, jednom za svakda. Ja se sjećam, ja sam čak jedno vrijeme lektorirao nekakve zapisnike Vijeća za normu tamo negdje prije, a ima tome gotovo 20 godina, onda se to isto opisalo. Dakle, u tim zaključcima, nekim od prvih zaključaka su se navodili ti prostori i hrvatski organski diomi. Je li bunjevački jezik obuhvaćen? Pa naravno, mislim, naravno da bunjevački, da se Hrvati u Bačkoj ondje spominju. I oni su i u aktima, recimo, državnog ureda za Hrvate izvan domovine. To je vrlo važno. Vrlo važno da mi kao da država naša stane iza cijele te priče. Jer od ove priče faktički, evo, Sanja Vulić i ja zadnjih 15 godina govorimo u prazno, ne govorimo u prazno, ali mi ponavljamo stalno jedno te isto. Sad će se to mislim, zakon ima i svojih vrlina i svojih mana, međutim ovo mu je naravno jedna od velikih vrlina. Tu se sad cementira. Cementira se hrvatsko i oblikovanje hrvatske jezične politike. Dakle, ko ćemo li mi pisati, neću, sastavljeno ili rastavljeno, neću reći da je nebitno, ali je sigurno mnogo manje bitno od toga jesu li bunjevački govori dio hrvatskog jezika. Da. Rani, kad su pričali o tom hrvatsko-srpskom ili srpsko-hrvatskom jeziku, kad se sjetim, dakle, mi smo u prvom razredu ili drugom razredu osnovne škole pisalo se srpsko-hrvatski ili hrvatsko-srpski jezik, ne? A recimo kasnije, već tamo krajem 70. i 80. godina, to je prestalo se upotrebljavati. On je službeni jezik bio na razini Jugoslavije, ali on nije bio standardiziran, ne? U Hrvatskoj se govorilo hrvatskim jezikom, dobro, bilo je možda 5 ili 10% riječi koji se danas ne koriste, koje se smatraju nametnutima tom nekom srpsko-hrvatskom reformom, a u Srbiji se isto tako pričalo srpskim jezikom, možda se nekoliko riječi koristilo iz tog nekog zajedničkog jezika koji se sada ne koriste. Dakle, iako je to bio formalno jedan jezik, on je bio zapravo... I dalje su to bila dva različita jezika u Srbiji, Hrvatskoj i drugim republikama. Pa nešto što vi ne može, dakle, čak i u odredbama Avnoja tamo negdje iz 44. godine se jasno navode da se odluke donose na hrvatskom, slovenskom, makedonskom i srpskom. Dakle, razdvajaju se ti jezici. Kasnije je ta, dakle, cijela povijest toga pokušaja nametanja toga zajedničkog jezika, ona je pala već, recimo, na tom takozvanom novosadskom pravopisu. Dakle, vi u novosadskom pravopisu, koji je kao zajednički, dakle, imate jasno naznačene zapadne istočne varijante. Od odraza jata, dakle, kod nas jekavski, kod njih ekavski, do čak i leksičkih nekih stvari, dakle, uslov uvjet, recimo. Toga, taj se jezik tad zvao tako kako se zvao, međutim, realno smo mi i tada imali dvije kulture, dvije zapravo, kako se onda to zvalo, varijantama. Ono što nije dobro je, mi smo, dakle, tada su naši ti jezikoslovci, pa i naši političari, oni su djelovali u okviru mogućega. Dakle, niste mogli onda ići džonom, pa zavaditi se sa politikom, završit ćete na Golom otoku, je li to uvijek korisno? Možda je bolje da nešto radite, dakle, da 20 godina ipak stvarate nešto dok ne dođu bolja vremena. I naši su jezikoslovci tu bili, tu se vidi, znači, vi kad pogledate, recimo, Ljudevite Jonke, on je 54. potpisao novosadski taj dogovor, ali on je 67. napisao i deklaraciju, dakle, on je bio prisiljen da to potpiše tada, 67. je, već je on, dakle, samo neko, mislim, imate cijele članke o tom, recimo, o razlikama između srpske i hrvatske, srpskoga i hrvatskog nazivlja. Čak ste imali i onaj jus koji je bio poseban za hrvatski, poseban je bio za srpski. Već 88. dakle, 67. je bila ta prva nekakva dodjela koda različitim jezicima. E, tu nije bilo nikoga iz ovih naših, znači, iz područja bivše države. Već 88. jest bio tu srpsko-hrvatski, ali su bili i hrvatski i srpski kao sa svojim posebnim kodovima. Dok se, naravno, sve to skupa nije. Dakle, i tadašnja vlast, bez obzira što je sustavno nije udarala i na naše jezikoslovce i na te teorije, ipak je bila svjesna toga. E sad, što se promijenilo 90. Gdje smo mi pobjedili? Do, recimo, 90. godine, jezik nadgradnje,
Hrvata u Bosni i Hercegovini je bio srpski. Taj srpsko-hrvatski o kojem je profesor Marijan govorio. Dakle, vi ako ste bili Hrvat iz Kreševa, mogli ste vi govoriti tjelesni odgoj, mislim, ili ćete završiti u zatvoru, a ako to napišete, to vam niko ne priznaje. Imaćete problema na radnom mjestu, imaćete problema, vidjeli smo i u Hrvatskoj da je bilo problema, recimo profesor dr. Šreter koji je probleme imao. Međutim, od 90. oni uče, dakle, hrvatsku povijest, hrvatski jezik iz hrvatskih udžbenika. Meni dođu učenici iz Kreševa, iz Kiseljaka, govore savršenim hrvatskim standardnim jezikom i dalje govore svojim mjesnim govorima kad govore, kad su kući, ali ovdje govore savršenim hrvatskim jezikom. I ljudi nisu svjesni te vrijednosti. Zato što nikad nisu bili, mnogi nikad nisu otišli u Srbiju ili u Crnu Goru. Dakle, jezik nadgradnje u Crnoj Gori još je... Ja bih volio da je crnogorski, jer to bi bio pomak. Crnogorski je bliži barem ovdje nama. Ali međutim, jezik nadgradnje recimo u Crnoj Gori i Srbiji je još uvijek naših ljudi srpski. Hvala Bogu, zahvaljujući ovoj hrvatskoj nastavi, te se stvari pomalo mijenjaju. Da, a što je sad s tim izdvajanjem tih južnoslavenskih jezika? Znači, imamo taj crkvenoslavenski, bugarski, makedonski, koji su nekakve zajedničke međufaze imali, a za taj srpsko-hrvatski on nikako da tu međufazu nadživi. I da, Što je najluđe u toj cijeloj priči? Mislim, to je relativno novo. Dakle, nekakav srpsko-hrvatski prajezik se manje spominjao do 90. A sad u posljednje vrijeme, valjda zbog je li to, sumnjam da je, zbog, vjerojatno ja pretpostavljam zbog globalističkih utjecaja. Nevjerojatno je, dakle, ja se sjećam još kao student, a sjećam se i skripti neke koje sam imao iz tamo 70-ih, 80-ih godina. Bugarski i makedonski su se, dakle, do 90. Vrlo često navodili zajedno. A sad, dakle, bugarski i makedonski... možda je zgodno reći, dakle, bugarski i makedonski su odabrali najudaljenije, osnova je bugarskog jezika, jedan istočno bugarska, a Makedonci su uzeli najzapadniji svoj govor, tako da bi se što više razlikovali od Bugara. A zašto je, mislim, zašto kod nas neka vrsta diplomacije ne djeluje da se ta međufaza srpskog Hrvatskog, jer neko će to bila, dakle, nekakva faza raspada na nekakvu alpsku, panonsku, jadransku nekakvu podskupinu i onda se iz te jadranske ili ne znam nijako, ne mogu se nija točno sjetiti, ili panonske koja je već bila, mislim panonska da se zvala, onda su se iz te panonske kao izdvajali hrvatski, srpski, jevu i novije je crnogorski. Jer Karadžić kad je stvarao taj prvi standardizirani srpski jezik zapravo koristio hrvatske izvore, neki stari hrvatske rječnike i na taj način zapravo na temelju hrvatskog jezika je stvorio srpski jezik. Pa, ako uzmete samo njegove narodne pjesme, 2/3 narodnih pjesama koje on zabilježio su s hrvatskog područja. Pa možemo li onda mi tu reći da je srpski jezik zapravo nastao na hrvatskom jeziku? Pa on je, pogotovo ovaj koji je oblikovao na dobrom dijelu, dakle, cjelokupna riječničko blago koje je vadio iz knjiga, Vukarađić je hrvatsko. Iz vrlo jednostavnog razloga, zato što srpske književnosti tada i jezičnih priručnika, osim nešto minimalno, nije bilo. Dakle, on ima odakle izvući podatke. Mislim, to je ono, Pater Vladimir Horvat nekoć davno na toj izložbi Dva veka Vuka donio kao sve hrvatske rječnike koji su, jednu gomilu hrvatskih rječnika koji su izišli prije ovoga Vukova iz 1814. ako se ne varam, a s druge strane je bilo ništa. Zato što rječnika tada u srpskih nije bilo. Imao je, dakle, kopitara, imao je popriličnu podršku tadašnjih austrijskih vlasti. Mi imamo i sad situaciju, dakle, Austrija je stvorila, ja to zovem čudnovati kljunaš, taj srpsko-hrvatski, ali eto, ipak nama nekakve institucije ostavila, ali recimo oni priznaju gradišćansko-hrvatski jezik, čak imate i hrvatsku nastavu. Dakle, ondje, ali ljudima ne priznaju hrvatski jezik. Dakle, gradišćansko-hrvatski im je jezik, a hrvatski im nije jezik. Kako, mislim, kako to tumačiti, kako se s time nositi, to jednostavno osim političkim... Karadžić, ono, putuje
Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom, bilježi te pjesme, pokušava standardizirati, koristi neke hrvatske riječnike, odlazi u Beč, piše te svoje, kako se zovu te bilježnice, no dobro, pjesmarice, ne? Pjesmarice, da. Pa je li on zapravo zapravo onda na modelu hrvatskog jezika ili zapravo na temelju hrvatskog jezika stvorio srpski jezik? Ja bih, dobrim dijelom je to tako, a dokaz da je to tako je to što zapravo njegova reforma nije imala odjeka u samoj Srbiji. Dakle, srpski jezik na kraju standardiziran na ovoj ekavskoj varijanti. Dakle, srpska jekavica je dobila svoje priručnike relativno nedavno. Dobila je jedan riječnik. Gdje govori se? Gdje se govori srpsko? Srpska jekavica se govori u Bosni i Hercegovini, ona se govori u Hrvatskoj. Dakle, Srbi u Hrvatskoj su i u Crnoj Gori ovo Srba što ima. Dakle, ako, recimo, Srbi u okolici Knina, svi govore jekavicom. Znači, dalmatinski Srbi i Srbi u Lici govore jekavicom. Ekavicom govori samo jedan manji pojas oko Vukovara. Zato meni, recimo, kad spomenemo i ovo oko zakona o hrvatskom jeziku, nije problem kad recimo, Srbin iz Knina govori jekavicom, jer ona govori nekakvim svojim idiomom koji je blizak hrvatskom, faktički gotovo vrlo, vrlo blizak. Dakle, on ga zove srpskim jezikom, ali zapravo je i njegova nagradnja sada hrvatska. Problem je kad Srbin iz Knina govori ekavicom, jer onda ne govori hrvatskim jezikom i onda u javnom prostoru, dakle, recimo u Saboru, ne bi smio, dakle, govoriti tako. Dobro, znači, ali ekavicom se ne govori, znači, kad, to je onda Bosna i Hercegovina? Bosna i Hercegovina, dijelovi Hrvatske i Crna Gora. Ima dijelova Srbije, dakle, pogotovo u zapadnoj Srbiji gdje ima Srba i ekavaca. Dakle, uz Drinu ima tih govora djekavskih. To je bio veliki problem, recimo, mi smo mogli čuti za vrijeme rata Radio Trebinje. I sad onaj, kad ide reklama, popijte, govore beogradski, popijte stolno vino, Ždrepčeva krv. A čim se javi uživo, onda govori, gdje ste naši dragi gledatelji. Dakle, već vidi se da zapravo ta ekavica nije urođena bila, dakle, pogotovo u ovome dijelu Istočne Hercegovine i Zapadne Bosne. Pa sad, kad su bili izbori u Srbiji, izvještaj u dnevniku HRT-a, znači, ljudi, građani Beograda, pa jedan prodavač na štandu govori jekavicom. Da, to su, dakle, evo, Srbi, dakle, okolici Metkovića, isto tako. Dakle, u jednom dobrom dijelu Dalmacije je razlika između Srba i Hrvata, a i u dijelovima Bosne. Dakle, Hrvati govore ekavicom, Srbi govore jekavicom. Ima iznimaka, recimo iznimka i moj kraj, ja sam jekavac, dakle, po ocu sam Štokavac, jekavac, i onda i Hrvati i Srbi govore jekavicom. A dobro, znači Vuk Karadžić je napravio srpski jezik na modelu hrvatskog, a onda na kraju Srbi to nisu prihvatili. A cijelo vrijeme ga dižu i na njega se pozivaju. To je taj paradoks. To je taj paradoks, dakle, pozivanje na Vuka, a Vuk zapravo na beogradsku čaršiju jednostavno, mislim, on je ima bio, da tako kažem, neka vrsta seljaka tamo iz nekih čudnih krajeva i to nije prolazilo, jednostavno nije prolazilo. To je nama profesor Laslov je govorio da su Srbi Hrvatima uzeli jezik i podvalili im ga pod svojim imenom. To je profesor Laslov vrlo često govorio. Ali nije zaživio nekako ako su Srbi govori nekim drugim jezikom, a ne onim jezikom koji je Vukarađić opisao. Standard, Srbi imaju tu jekavsku i jekavsku varijantu koja, evo sad se prije neke, mislim, ona ima neku vrstu uporabne norme, zato što Srbi u Bosni i Hercegovini, to je ovo što je govorio profesor Marijan, dakle, oni su bili neka vrsta i kulturne elite, dakle, za vrijeme, dakle, tijekom komunističkih vlasti oni su svi bili pogotovo njihova partizanska elita. Dakle, držali su i akademiju, držali su društvo književnika, bili su dosta moćni u Bosni i Hercegovini. Ta jezik jest imao neku, bilo je nekakvih rečnika koji su se izdavali za vrijeme dakle, bivše države, i on je imao neku vrstu, bila je neka vrsta norme. Dakle, to je ono, kad bismo ga gledali, dakle,
kad se god mogla birati neka varijanta, birala se srpska. Dakle, ako između vlak i voz, bira se voz. Između puhati i duvati, bira se duvati. Između hljeb i kruh, uzet će hljeb. Onda organizovati, ne organizirati. Dakle, to je bila neka vrsta uporabne norme u Bosni i Hercegovini. Taj se jezik tamo uglavnom zvao srpsko-hrvatski. Tada, znači, za vrijeme... Da, to je bila norma i u JNA. To je bila i norma i u JNA. Jer kao jednostavnije da bude ujednačen, ne oči. Čim je jedno nas, par Hrvata je bilo tamo u jedinici, pa kad smo čuli dakle, da je to iz tog razloga, mi smo zapravo tog trenutka prestali biti ono što se očekivalo od nas. Ne? Dakle, već tog trenutka smo ušli u neku... U neko krivinašenje i tako ne. Ma i ovo da sad ne bismo upali u zamku toga da ljudi misle da, dakle, srpsko-hrvatski je bio, znači to je bilo službeno ime jezika. Dakle, to nije jezik koji je postojao, realno. To je jezik, kad pogledate dijalektološke studije, znači i za vrijeme prve Jugoslavije, za vrijeme druge Jugoslavije, vi ćete svuda vidjeti kako se zasebno obrađuju govori hrvatskih bosansko-hercegovačkih katolika, muslimana i pravoslavaca. Dakle, vi svuda imate značajke, nisu to, mislim, nećemo se varati, nisu to neke ogromne razlike. Međutim, te razlike postoje. I relativno nedavno sam shvatio da to postoji u Crnoj Gori, baš u području Bara. Dakle, postoje određene razlike između govora Hrvata i govora recimo Crnogoraca u okolici Bara. Recimo, bar je, evo, mislim, iako je izvan hrvatske vlasti, dakle, kad Hrvati u tome području govore kruh i juva. Dakle, još imaju i kruh, bok i nećemo ni govoriti, boka je faktički Dalmacija, ona je, ali evo, bar koji nije bio gotovo nikad, osim te crvene Hrvatske, nikad nije bio u sastavu Hrvatske države, ima takve, dan danas, dakle, okolica Bara ima te riječi. Hrvati u tome govore kruh i juha. To je juva zapravo, kruh i juva, evo tako kažem. Da. A dobro, valjda je, vjerojatno je važnost tog... I to je ta simbolika o kojoj vi govorite, dakle, to je ta simbolika. Lako će on naučiti riječ hljeb, lako će on supu naučiti. Međutim, to nešto u njemu ne da mu da to, dakle, onaj koji izgovori supa, taj se predao. Pa to je to, u početku bijaš riječ, ne? Znači, ona riječ koja bijaš u početku, ta je oblikovala čovjeka i njegovu pripadnost određenom plemenu, rodu, narodu i tako, ne. Ali ovo je zanimljivo, kod Vuka Karadžića očito njegova vrijednost nije, dakle, u samom tom njegovom dijelu, nego u godini kad je to nastalo, ne, jer to onda valjda najstariji dokument koji se bavi standardiziranjem srpskog jezika. Da, to je, mislim da je nešto malo ranije Gaj, recimo da je bio recimo 10 godina ranije, mi bismo imali mnogo manje problema. Mi imamo uistinu, dosta često o tome raspravljamo, je problem to što te osnovice na koje smo standardizirani, da smo uzeli bilo što drugo, recimo da smo napravili ovo što su Makedonci napravili, recimo da smo standardizirali ikavicu ili bilo koji nekakav drugi idiom, onda bismo imali znatno manje problema. Ovako, baš zbog tog, mislim, ponajprije zbog tih geopolitičkih okolnosti i zbog srpske prevlasti, ipak oni su imali državu duže nego mi, dakle, u ovom novijem razdoblju. Dakle, ranije su se osamostalili. Ulagali su mnogo u diplomaciju, evo, neki od ovih ljudi koji su na plakatima u Crnoj Gori, Dubrovčani, su dosta radili, dakle, Medo Pucić je bio diplomat, Matija Ban, oni su bili diplomati u službi Srbije. Napravili su nama baš ovo medjeđu uslugu. Ali vidite da je Gaj napravio 10 godina ranije, pa da je to stvorena neka drugačija inačica hrvatskog jezika, o čemu bismo mi danas pričali? Koliko bi život bio dosadnije? Pa ja sigurno... Zanimljivije kada vidimo, meni je to smiješno kad vidim one plakate u Crnoj Gori, i onda onako, baš se vidi da je silovanje, ono naglašavanje, da je to srpsko i tako dalje. Ja to promatram i ja se pitan tko normalan u Crnoj Gori povjeruje to. Dakle, oni tu sebi sami raskrinkavaju. Čim na takav način tamo Ruđer Bošković, ono, ponosan sam svoje srpsko, pa svako ko dođe tamo zna da se radi o krađine, kako se zove to, intelektualno vlastištvo. Pa ja se sjećam, dakle, Spič vam je područje između Budve i Bara. Sutomore, ono veliko mondeno crnogorsko ljetovalište. Negdje do Drugog svjetskog rata su Hrvati onda bili većina. Dakle, tanka većina, ali većina, 910. su onda pravaši pobjeđivali. Malo ljudi se ondje izjašnjava Hrvatima. I sad,
pričaju mi dolje ovi lokalni ljudi, jedna spičanka, dakle žena iz toga kraja, odlazi po dokumente u Podgoricu. Preziva se Hrvatin. Dakle, ima prezime koje poprilično jasno govori kojega je podrijetla. Dakle, to je naša žena. I čitaju dakle, ime i prezime, reću samo prezime, nije važno ime, i viče ovaj nacionalnost, a ona kaže Crnogorka. A cijela, dakle, cijela policijska postaja pada u smijeh. Evo, to je ta tragedija zapravo. Mislim, jasno je ljudima, mislim, ne možete vi... sami sebe lomite ako niječete vlastiti identitet. Znate, ako ona je tada iz praktičnih razloga sakrila svoj identitet, ne? Znate kako je to onda nju ostalo onak jedna u savjesti, rana i, onda je, i to onda je nešto što ne može nestati, nešto što će u njoj živjeti cijeli život i što će ona imati potrebu kasnije svoje djeci prenijeti, šapćući im, dakle, tko su, što su i tako dalje, ne? Upravo na taj način kad se nešto mora potiskivati zbog nekog pritiska izvana, To onda zapravo postaje još snažnije. Ne? Ja sam rekao ovim našim od Crnoj Gori da bi bilo najbolje da oni vidu onaj, da te plakate prefarbaju u ponosni na tuđe Hrvatsko, da bi to bilo možda najzgodnije, jer mislim, ako oni jednostavno, ne, i to biraju ljude koji, evo, Ruđer Bošković, kakve on veze ima sa Crnom Gorom, dakle, on podrijetlom iz Istočne Hercegovine, rodio se u Dubrovniku, živio je svuda, on s Crnom Gorom nema apsolutno nikakve veze. Još ovi, ajde, barem su živjeli. Dakle, a i Nikola Tesla, recimo, Nikola kako je vezima sa Srbijom, ne? Bio jedan dan u Srbiji, pobjegao dan gdje su ga tamo proglasili luđakom i tako nešto. Pa da, onda se obično kaže, on se nigdje nije izjasnio kao Hrvat. Pa kao da je, istina, mislim, ali čak i da je istina, mislim, koliko je recimo stranih pisaca po toj logici, znači da dok nema do 19. stoljeća. Da do 19. stoljeća nema nacija, dakle ko se nije izjasnio, nije rekao ja sam Talijan, ja sam Njemac, ja sam ovo i ja sam ono, ni ne pripada toj književnosti, pa šta bi onda bio Dante? Mislim, pa nije suvremena talijanska nastava nastala u 19. stoljeću, pa ono, ili Manconi bio rekao, prvo sad smo stvorili Italiju, sad moramo stvoriti Talijane. A nisi ni Albert Einstein izjasnio, znači li to da je on Srbin? Onda? Pa mislim, to su nevjerojatne nekakve stvari, ali znači, ja gledam, manje mi je bitno što misle oni, više mi je bitno što misle, recimo, naši stručnjaci. Dakle, čovjek bi trebao, ne znam, nije ono, naći nekakvu popisnicu iz 1202. da bi, ne znam, nekoga proglasio Hrvatom. Pa, naravno, mislim, sad, evo, ja gledam, recimo, što rade Prospero u Novaku, recimo, sa Svetim Jeronimom. Kao on je rekao da je Sveti Jeronim Hrvat. Slobodan Prospero u Novak to nigdje nije rekao. Dakle, on je, Sveti Jeronim je toliko važan za hrvatsku kulturu da ga metaforički možemo nazvati Hrvatom i to je Prospero Novak rekao, dakle, recimo, Indeksovi novinari, to oni ne mogu još 10.000 godina shvatiti. Ne znam, o Siniši Vukoviću nije jasno da Marulić svoj jezik naziva hrvatskim, iako imate odmah na početku da to je jezik hrvatski, on kaže da je Marulić začetnik čakavskog jezika. Pa mislim, kao ono, što treba više? Ne znam, Štembilj. To je sloboda mišljenja i govora. Eto. Pa evo, tako i sloboda mišljenja vezano za te udžbenike. Pa zašto bi recimo bilo 7 padeža u hrvatskom jeziku, zašto ih ne bi bilo 4, 2, 5? Pa evo koliko, mislim, možemo staviti na glasovanje i da svako o tome odlučuje. Dobro, neki imaju po 4 padeža, pa je dosta, pa žive sretni. I bogati, i velike nacije su, ne? Da. A dobro, mislim, taj dio je vrlo, baš smo to nedavno i kad je tu bio Slobodan Prospero Novak komentirali vezano uz nastajanje, ne, i to je onako jedan paradoks, dakle, kao otac srpskog jezika zapravo je stvorio nešto na temelju hrvatskoga, što u konačnici Srbi sami zapravo ne prihvaćaju, realno to ne prihvaćaju. Oni to samo isto kao, oni to jednostavno samo koriste od dnevno političke svrhe. Zbog datuma, 1800 i ne znam. Pa da, kao što Ruđer Bošković, njima apsolutno nije bitan kao, njima je bitan samo, njima je bitan Dubrovnik, njima je bitan teritorij. Danas sam čitao jednu zanimljivu analizu o ratu Rusije i Ukrajine, gdje uz ostalo rečeno, napravljena je skica što bi se moglo dogoditi ako Rusija pobjedi. Ako Rusija pobjedi, zauzme Ukrajinu. I sad se tamo opisuje kako bi ono, počeo jedan veliki teror nad ukrajinskim narodom i kako bi među ostalim
se spominje kako bi ukrajinski jezik prestao biti samostalan jezik i postao bi inačica kao jedan dijalekt ruskog jezika. Ne? To mi strašno podsjetilo upravo na evo, neka naša iskustva koja smo mi imali i nakon 1918. a pogotovo nakon 1945. godine. Ne? U čemu je to stvar? Je li to... taj opis je nevjerojatno sličan onome što mi znamo iz naše povijesti. Jesu li to metode, univerzalne metode, što mislite, osvajanja, prisvajanja, ili to ima neke veze, ne znam, sa pravoslavljem ili sa čime reći? Pa to je, mislim, jednostavno ima veze sa toj njenom hegemonističkom politikom. Dakle, vi prvo oneosobite protivnika, oduzmete mu pravo na identitet, dakle, to sad, mi imamo državu, pa nam je mnogo teže to nametnuti nego što je, recimo, nametnuti, imamo državu iza koje stoji većina njezinih stanovnika, koja je sad, eto, i u različitim integracijama, recimo Crna Gora tu ima problem jer još nije dovoljno jaka da se za to izbori. Mislim da su Rusi napravili, ako je bilo dvojbi oko toga jesu li Ukrajinci zaseban narod ili nisu, jer u njih je, da su, znači, u ovih 10 godina ratovanja od Ukrajinaca učinili narod u nacionalnom punom smislu, što se tiče jezika ukrajinskog, razlike između ukrajinskog i ruskog nisu male, ovoga pravog ukrajinskoga. Jezična politika ukrajinska je takva da je ukrajinski materinski, da je ukrajinskim govori sve više i više Ukrajinaca. Dakle, do prije možda 60-70 godina ukrajinskim, dakle, jednostavno naseljavanjem, istiskivanjem ukrajinskog jezika pogotovo s visokih učilišta, Rusi su napravili, pod navodnike, dobar posao. Rusificirali su dobar dio Ukrajinaca, nabili su im onaj isti krimen koji imamo i mi iz Drugog svjetskog rata, dakle suradnje s okupatorima, da se tako izrazim, i ubijali im taj nacionalni ponos. Može li Ukrajinac razumjeti ruski jezik i obrnuto? Ma dobrim dijelom vjerojatno i može. Međutim, razlike su, dakle, od odraza jata, recimo, koji je ikavski u Ukrajinaca, oni, recimo, bijel, kažu, dakle, bijelim je isto kao u naših ikavac. Ima i na leksičkoj razini razlika. Mislim, to su dosta su to veliki jezici, dosta su to velika prostranstva. Nije nikako čudo da se ti jezici udaljuju. Bjeloruski ima čak dva nekakva standarda. Ima jedan koji je, recimo, bliži ruskome, koji je nastao više manje tijekom Sovjetskog saveza. Imamo drugi koji je zapravo nastao gotovo po emigraciji, koji je, recimo, bliže poljskom. Dakle, zapravo je situacija tamo dosta slična ovoj situaciji, barem jezična je dosta slična ovoj situaciji kod nas. Znam je to kako narodi koji govore sličnim jezikom, kako se stvaraju veliki antagonizmi među njima, ne, evo tu, mi sad, ne znam, sa Srbima, Makedonci, Bugari, recimo, ne, iako bili su to neki Bugari, pa kažu da makedonski jezik zapravo nije postojao da prije, do 1945. godine, da je to do tada se smatralo bugarskim jezikom, odnosno da ovo što se danas definira kao makedonski je zapravo jedan dijalekt bugarskog jezika. Ali što god, ne, danas su to formalno dva zasebna jezika i tu jako puno ima antagonizama među njima. Ne? Evo sad i rusko-ukrajinski koji smo spomenuli. Mislim, Rusija isto svoje kulturno utemeljenje dobrim dijelom djeluje na ona svoju kulturu dobrim dijelom utemeljuje i na tim spomenicima koji su nastali na ukrajinskom prostoru i to je isto jedan od njihovih problema, mislim. Kad pogledate i ono, i našu državu, imali stari jezični spomenici, nisu nastali samo unutar današnjega, evo to, ljetopis pa Dukljanina nestao debelo u Crnoj Gori, dakle, gotovo sad na granici s Albanijom. I sad uvijek je da zapravo neka vrsta kulturne agresije prethodi ovoj fizičkoj, artiljerijskoj. To je uvijek tako. Dakle, vi čim udarate na nečiju kulturu proglašavate nižom ili je smatrate svojom, to gotovo uvijek završi loše, evo završi ovako kako je završilo. Ja mislim da naši susjedi nemaju tolike snage da nam naškode više, ali da imaju oružja, mislim da bi bilo, da bi već bilo, da su malo drugčije okolnosti, da bi to već bilo. Oni naoružavaju se dosta. Da, oni se naoružavaju, ali kažem, mislim da nemaju snage. Dobro, šta mislite, kako će se te priče o jezicima istim, sličnim, zajedničkim, različitim nastaviti u sljedećih stoljećima? Da, mislim da je jezično pitanje vam dosta govori o tome koliko vam je zapravo jaka država. Dakle, ako
jedna država uspije nametnuti nekakav svoj stav, dakle, ako Hrvatska nametne svoj stav i kaže hrvatski je zaseban jezik, u redu, mislim, nema interesa na slavistikama, možete ga zajednički, možete imati jednog ili dva profesora za dva, tri ili četiri jezika, ali želimo da se odvoje, da se točno zna što je hrvatski, što je srpski, što je bošnjački, što je crnogorski, nije sad ni važno. Ako mi to uspijemo nametnuti, a to je naša emigracija radila i prije nego što je Jugoslavija nastala. Dakle, radili su čak i neki, evo, jedan moj prijatelj Ante Dabo iz Pažanin je to uspio u Nizozemskoj, dakle, izboriti, on je na temelju koda koji je hrvatskom jeziku dodijeljen te 88. godine, uspio izboriti da dobije tekst na hrvatskom jeziku. Dakle, ako su to mogli pojedinci činiti krajem 80. godina, onda mora moći i ova država. I on, mislim, da nekako zaključimo sve ovo skupa u nekom pozitivnom tonu, ja bih rekao još jednu stvar. Dosta često sjedim s braniteljima, evo sjedili smo neki dan, smo se i mi slučajno sreli u jednom kafiću, dosta o svemu pričamo, o tome kako država napreduje, ne, razočarani su, nisu razočarani, ono. Ja mislim da ova stvarno generacija, mislim, vidim da i vi provlačite tu istu tezu, ja sam potpuno za nju, moj, ne znam, naravno da je imalo smisla. Zamislite vi, čitao sam nedavno roman Viktora Cara Emina o jednoj buni koja je nastala, koja je bila nakon ove Zrinsko-Frankopanske, recimo druga Zrinsko-Frankopanske. Zamislite vi sve te naše vojnike, 900 godina su se borili, znači od 1100. do 1990. Hrvatski su se vojnici uvijek borili za hrvatsku državu. A čak kad bi pobjedili, ne bi je izborili. Mi smo sad pobjedili. Mi imamo ovu državu, ona jest malo bolja, malo lošija, ali dakle, ljudi moji, sriče moj Slobodane, Božo Perhat, vi ste ljudi, Julio Dominikoviću, vi ste stvorili ovu državu, 900 godina su se ljudi ginuli i pitali su se zašto su se borili, e sad vi znajte da ste je uspjeli stvoriti, da će se ona, ne da će se održati, bit će ona puno bolja nego što je sada. Da, bit će. Gospodine Vidović, hvala vam lijepo na razgovor. Hvala lijepo. Evo, dragi prijatelji, u početku bijaše riječ, biti će vjerojatno i na kraju, barem što se tiče ovog podcasta. Vidimo se ponovno za 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata, i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.